Dobar dan svima. U ovom videu htjela bih podijeliti zapravo ono o čem sam pričala u svom prijašnjem videu o senzorici. Naime, jučer sam imala prilike da onako neplanirano sudjelujem na 1 satu od occupational terapeuta sa nekoliko učenika gdje su oni upravo radili na senzorici. I ja sam našla nešto veoma zanimljivo i zaista želim podijeliti sa svima vama koji se susrećete s osobama iz vaše okoline koji imaju problem sa senzorikom. Pogledajte vi ovo, znači njihov terapeut, occupational terapeut ih je pitao znači, da izrežu i zalijepe stvari koje vole i koje ne vole. I sad vidite, ja ću se ovdje odmah okrenuti na stvari koje ne vole. Pogledajte vi ovdje pokretne stepenice, elevators, znači koji je direktno povezan sa vestibularnim sistemom i s našim balansom. Znači, dijete koje ima problem sa vestibularnim sistemom stavilo je da ne voli stepenice. Lots of talking, znači buka, to isto dijete ima problem sa sluhom. Znači, s bukom i tolerancijom buke isto je stavilo da ne voli. When my hands or face are dirty, znači dodir, može biti dodir na koži, osjećaj da je nešto isprljeno, može biti isto tako texture, znači da on ne voli te boje, da mu teško padaju. Labels, ovo se vrlo često susrećemo ovdje u Engleskoj, znači etikete na odjeći, da ne vole, jednostavno ne mogu ih tolerirati, taj osjećaj tih etiketa na samoj koži. Znači tu isto imamo osjetilo u igri. Glasnu muziku, loud music, znači opet je afektirano osjetilo sluha. Busy places, ovdje mogu biti i može biti povezano i sa vestibularnim sistemom i sa proprioceptivnim, znači pokretom mišića, a isto tako i sa sluhom, bučno mjesto. Loud noises, mislim da vam je svima jasno koje loud noises, znači velika buka povezana je sa sluhom. Noisy classroom, isto tako. People being close to me, znači ljudi koji su mi jako bliski. Znači ovo je opet povezano sa našim proprioceptivnim sistemom. Alarms, svi znamo koju razinu buke nelagodne alarm može proizvesti. Strong taste, znači jaki mirisi koji je povezano direktno s našim okusom. The feeling of my clothes, znači taj dodir na koži odjeće, ponovno isto koji etikete na odjeći. Vidite što je sve ova studentica stavila na listu što ona ne voli. I meni je sasvim jasno da su sve ove stvari povezane sa njezinim osjetilima i točno s tim osjetilima s kojima ona ima problem. S druge strane, ona je napisala stvari koje voli. Pogledajte što je na prvo mjesto stavila jogu. Znači, djevojka koja radi jogu i koja njoj joga pomaže sa određenim osjetilima, da ih ona stavlja u balans. Neću vam sad sve ovdje čitati, ali vjerovatno vidite njoj, na primjer, s njezinim osjetilima pomaže ljuljačka, znači njihaljka. Kod nekih ne pomože, znači opet ovisi je li je osjetilo previše ili premalo razvijeno. Čampolin isto tako. Navela je quiet, znači da voli tišinu, isto tako voli swimming. Plivanje vam je jako važno. Znam da sam spomenula u prošlom videu sport općenito i jogu koje zaista mogu pomoći s određenim osjetilima, a plivanje je onako na vrhu i mislim da plivanje je jedan sport koji im zaista pomaže jako puno. Hvala što ste me gledali u ovom videu i vidimo se mi u sljedećem videu gdje ćemo govoriti malo više i dublje o svakom osjetilu posebno.